Na sjeverozapadu Hrvatske, u blizini grada Đurđevca, postoji jedan neobičan geografsko-biološki fenomen koji se naziva Đurđevački pjesci. Grad Đurđevac kao naš korisnik je odlučio pripremiti, a sad već uspješno i provodi, projekt kojim žele revitalizirati taj neobični i vrlo vrijedni prirodni fenomen. Rezultat ovog projekta koji provodi u suradnji sa SAFU jest barem ulaganje u tri različite lokacije gdje će biti izgrađena infrastruktura. U sklopu ovog projekta su napravljene tri velike cjeline. Jedno je posjetiteljski centar Đurđevački pjesci, zatim imamo hostel za školu u prirodi i treći dio projekta je uređenje samog lokaliteta Đurđevačkih pjesaka, gdje posjetitelji mogu, kad je lijepo vrijeme, doživjeti stvarno jedan osjećaj pustinje. Ja vjerujem da će ljudi znati iskoristiti sve ovo što je pripremljeno u ovom projektu, kako bi imali što kvalitetnije vrijeme sa svojim obiteljima, prijateljima, a možda i sami. Projekt je zaista vrlo izdašan u financijskom smislu i fina je nadogradnja na ovu postojeću prirodnu baštinu koju imamo, a to prvenstveno mislim na posebno geografski botanički rezervat Đurđevački pjeski i ovu prekrasnu park šumu Borik, jer ćemo zapravo kroz tu školu u prirodi ne samo upoznavati prirodnu baštinu u onom florističkom ili faunističkom ili pejzažnom smislu, nego ćemo obuhvatiti i kulturnu baštinu, onu koju mi imamo ovoga u našem području. Ako k tome dodamo još i ovaj velebni visoko tehnološki i zaista krasan multimedijalan posjetiteljski centar Đurđevački pjesci, onda zaista imamo razloga za optimizam. Evo, ja bih se ovom prilikom htio zahvaliti SAFU na suradnji oko provedbe ovog projekta. Bio je izuzetno zahtjevan za provedbu. Imali smo i nove modele javnih nabava, konkretno u ovom posjetiteljskom centru i vjerujem da smo zajedno odradili jedan dobar posao. I zato smo sretni što možemo reći, dođite v Podravinu, ima se tam kaj za vidjeti.